Можемо отворити наша Библия. Као што видите, данас ћемо почнути нови дио Исусове проповед на гори, шестог поглавје. И данас само ћемо проучавати први стих, али можемо читати од првог до осамнаестог стиха, gde možemo razumjeti naš kontekst. Mi čitamo Božju riječ. Pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima, da vas oni vide. Inače, nemate plaće kod svog Oca na nebesima. Kad dakle daješ milostinu, ne trubi pred sobom kao što čine licemjeri u sinagogima i na ulicima, da ih ljudi slave. Zaista kažem vam, oni već imaju svoju plaću. Kad daješ milostinu, neka ne zna tvoja ljevica što čini tvoja desnica, da ostane tvoje milostinje u tajnosti. Tvoj Otac, koji vide u tajnosti, platit će. Kad se molite, ne budite kao licemjeri. Oni se najradije mole u sinagogima i na uličnim uglovima da upadnu ljudima u oči. Zaista kažem vam, oni su već primili svoju plaću. Kad se ti hoćeš moliti, uđi u svoju sobu. Zatvori vrata i moli svog Oca u tajnosti. Tvoj Otac koji vide u tajnosti platit će ti. Kad se molite, ne brbljajte kao neznabošci. Oni misli da će biti uslušeni zbog svojih mnogih riječi. Ne povodite se na njima. Jer zna vaš Otac što vam treba prije nego ga zamolite. Ovako se molite. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje. Dođi kraljestvo tvoje. Budi volja tvoja. Kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas. I otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u napast, nego nas izbavi od zla. Ako opuštite ljudima njihove pogreške, otpustit će ih i vama vaš Otac nebeski. Ako ne opuštate ljudima, ni vaš Otac neće opustiti vaši pogreška. Kad postite, ne budite mrka lica kao licemjeri koji promijeni izgled da ih ljudi vide kako poste. Zaista kažem vam, oni su već primali svoju plaću. Kad ti postiš, namaži glavu i operi lice da te ne vide ljudi kako postiš. Nego samo tvoj otac koji je u tajnosti. Otac tvoj koji vidi u tajnosti, plati će ti. Ovo je Božja nadahnuta, savršena riječ. Svi su rekli? Amen. Možete sjesti. Danas ćemo vidjeti ono što Isus je zapovjedao u vezi sa našim religijskim dijelima. Pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima. I kao što sam vam rekao malo prije, danas ćemo početi novi dio
Isusove propovjedi na gori. Već smo završili 5. poglavlje. Danas ćemo polako počneti 6. poglavlje. I ovaj dio što sam sada čitao, možemo razumjeti gdje Isus govori kako mi, kršćani, trebamo imati ispravan stav i razlozi u religiji. Religiozno djela pravednosti. Lako nam je izgubiti fokus, imati pogrešnu cilj kad služimo, kad se molimo, kad postimo. Lako nam je u religiji činiti sve ne za Boga, ne za Božju slavu, nego za našu slavu. I to se zove licemjernost. I slušajte, Bog nikad, nikad neće blagosloviti licemjernost. Posebno u religiji. I zbog toga danas ćemo vidjeti samo prvi stih gdje Isus je upozorio protiv religijskog što? Licemjera. I onda, sljedeći put i dalje, ćemo vidjeti primjer religijskog licemjera. Na primjer, davanje, licemjernost u tome. U molitvama, licemjernost u tome. Kad postimo, licemjernost u tome. I onda ćemo vidjeti kako trebamo imati ispravan stav i razlozi religijskog dijela pravednosti. Ima smisla? Now, pozadina, znamo, nakon što Isus je izabrao svoje apostole, Isus je počeo, on je bio na gori, on je počeo propovjedati tu propovjed, propovjed na gori. I 5. poglavlje mi znamo, Isus je počeo ovu propovjed gdje je blagoslovio svoje učenice. On njima je rekao, blaženi ste kad ste krotki. Blaženi siromašni u duhu. Blaženi mirotvorci. Čak blaženi ste kad vas ljudi zbog mene grde i progone i o vama lažno govore sve zlo. Isus je počeo ovu propovjed gdje je govorio kako mi, kršćani, kako možemo biti blaženi. Ali ne kao svijet kaže, možemo biti blaženi. Ova propovjed je protiv kulture, counter kulture. Potpuno je suprotno.
kao kršćani blaženi smo kad smo siromašni u duhu. Blaženi smo kad razumijemo da smo grešniki, grešnici. Blaženi smo kad smo krotki. Blaženi smo kad imamo žeđ pravde. Blaženi smo kad pokazujemo milost drugima. Blaženi smo kad imamo čista srce. Blaženi smo kad živimo po Isusovim standardima. I onda smo vidjeli kako Isus je rekao, bez obzira da će ovaj svijet nas progoniti zbog Krista. Hello, Isus je rekao, mi smo sol zemlje. Mi smo svjetla svijetu. Isti svijet koji će nas progoniti, Isus kaže, mi i samo mi kao kršćani možemo imati utjecaj na njih. Gdje ljudi vide ono što mi radimo za Boga i po Božoj milosti, oni će proslaviti Boga. I onda smo vidjeli Krista, što on je rekao o Božoj reči, o starom zavjetu. Ljudi su misli, čekaj, ono što on propovjedi, da li je to nešto novo? Isus njima je rekao, ne, ne mislite da sam došao, što? Ukiditi Božju riječ. Došao sam, što? Ispuniti sve. Isus, Božja riječ, nije došao ukinuti zakon. I zbog toga vidjeli smo Krist i zakon i kršćani. Što trebamo misliti o starom zavjetu? Znamo što Krist misli? Nije došao ukinuti, nego ispuniti. Što to znači za nas? Mi trebamo se pokoravati prema Božoj riječi. Živjeti za Božju slavu. Podijeliti Božju riječ. Zbog toga što znamo što Krist misli o Božoj riječi. Kao kršćani trebamo imati isto mišljenje. Yeah? I onda smo vidjeli u posljednje vrijeme Krist i što on je govorio o pravednosti. Sjećate li se kad Krist je rekao tim ljudima koji su bili prisutni na toj propovjedi, hej, ako želite vlastitim trudom biti pravedni u Božjim očima, pravoved, nemoguće je. Što je Isus njima rekao? Super. A vaša pravednost treba biti što? Savršine njega, farizejima i pismoznaci. Zbog toga što oni neće ići na nebo. Zbog toga što farizeji i pismoznaci su bili licemjerni. I sjećate li se ovaj dio? Isus njima je rekao, čuli ste usmena predaja od čovjeka kako su mijenjali Božju riječ? Čuli ste što je bio krivo, ali ja vam kažem. Čuli ste, vi ste okej u Božjim očima ako ne činite sa vašim rukima ubojstvo, preljub i tako dalje. Ali ja vam kažem. Greh nije samo što ti činiš izvan,
gre je ono što ti činiš je unutro. I zbog toga Isus je završio ovaj dio i je rekao, ako želite bez mene biti spašeni, super, standard je, trebate biti što? Savršeni, kao Bog je. Nemoguće je. Zbog toga što svaki dan činimo grehe, ne samo sa našim rukima, nego sa našim srcima, zvuči li vam poznato? I zbog toga trebamo Isusovu pravednost biti spašeni. Ja? I danas, naš novi dio, ćemo vidjeti kršćani i pravednost. Drugim rečima, ispravan stav i razlozi religiozna djela pravednosti. Znamo da trebamo imati pravi stav. Prave motive. Kad služimo u ime Krista. Kad slavimo u ime Krista. Kad se molimo u ime Krista. Kad postimo u ime Krista. Ljudi moji, lako nam je izgubiti fokus u religiji. Lako nam je učiniti religijske stvari. Ali ne na Božju slavu, nego za našu slavu. To se zove licemjernost. I kao što sam vam rekao prije, Bog nikad neće blagosloviti licemjere. I zbog toga danas ćemo vidjeti kako Isus je upozorio svoje učenike i cijelo mnoštvo, kako Isus je upozorio protiv religijskog licemjera. Da li vi razumijete naš kontekst? Možemo polako čitati 6. poglavlje, samo prvi stih, gdje Isus je rekao, pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima da vas oni vide. Inače nemate plaće kod svog Oca na nebesima. Ha, interesantno. Ok, so znači što ja sada činim. Ja propovjedim. Vi me vidite. Čekaj, Isus je rekao, ne činite pred ljudima svoju pravednost. Čekaj, znači ja pogrešim? A, krešu, ja vidim tvoj um sad ide. A, trebamo malo
provjeriti malo, malo duboke. Možete podcrtati neke riječi, ok? Na početku ovog stiha podcrtajte pazite. Pazite da svoju pravednost. Podcrtajte pravednost. Stop. Pažno molim vas. To je ok. Možete me vidjeti. Okay. Pazite. Ta riječ na grčkom je prosekete. Ok, što to znači? Pazite. To je zapovjed. I na grčkom je konstantno. Pazite! Ne samo jedan put. Konstantno! Prosekete! Držite! Pazite! Isus ih je upozorio. Pazite! Svaki dan, cijeli dan, da svoju pravednost, stop, grčka riječ je dikaiosune, pravednost, mi znamo, spašeni smo po milosti, kroz vjeru u Krista, mi to razumijemo. I znamo, Krist je došao, prvu stvar, ispuniti svu pravednost za nas. Opet, Isus je rekao, nisam došao ukinuti zakon, nego ispuniti. Zašto? Za nas. Zbog toga što mi ne možemo. Mi smo grešnici. Ali Bog, Božji standard, da smo spašeni, trebamo biti što? Savršeni. Ne možemo. So, Sin Božji, druga osoba Svetoga Trojstva, prije 2000 godina je došla tu. Isus Krist, savršen Bog čovjek, je ispunio, slušajte, svu pravednost. Sve što on je učinio je bio savršeno. Za nas. I oni, ono što Krist je učinio, kako je ispunio svu pravednost, Bog Otac nama je naračunao nama? Priračunao Kristovu pravednost nama. Isto tako, Krist je otišao na križ, gdje Bog Otac je stavio naše nepravednosti, naše grehe na Krista. Bog je pravedan sudac, on mora kazniti svaki greh. Pa ako bi Bog nas kaznio, mi smo gotovi, paka. Krist je bila ta zamjena, savršena zamjena na tom križu umjesto nas. Dok je bio tamo, Bog Otac uzeo naše grehe, stavio na Krista i kaznio Krista umjesto nas. Krist je umro, ali nešto se dogodilo. Treći dan kasnije što? On je uskrsnuo, bravo. Što to znači? Znači, nije samo ispunio svu pravednost za nas, čak je platio za naše nepravednosti. I kada Duh Sveti nas preporodi, sada, onda smo živi u duhovnoj realnosti. On nama daje vjere gdje možemo razumjeti, mi smo nepravedni, Bog je pravedan,
Kako možemo imati odnos s Bogom? Čekaj, mi smo grešnici, mi smo zaslužili pakao. Dragi Bože, budi milostiv meni, dragi Isuse, spasi me. Kristova pravednost, Bog nama je priračunao Kristovu pravednost. On što on je učinio i ono što on je platio. I zbog toga kad Bog Otac sada nas vidi, zbog Kristove pravednosti, ne naše, Bog Otac kaže o tebi, Marina, o tebi vidi. Nema sada nikakve osude onima koji su u Kristu Isusu. Razumite li? So to je Kristova pravednost u vezi sa spasenjem. I zbog toga uvijek vam kažem, to je dar od Boga. Vi razumite zašto? Krist je učinio svu pravednost. Krist je platio za naše nepravednosti. Mi smo grešnici, mi smo nepravedni. Ali gledaj što Krist, čak Bog, Otac, Sin, Duh Sveti, je učinio za nas. Sad smo pravedni u Božjim očima. Ne zbog nas, ne zbog naše djela, nego zbog Krista. To je milost. Gledaj sada. I sada kao kršćani, mi koji smo spašeni, sve što radimo, činimo, posebno u religiji, molitva, kad slavimo Boga, kad služimo drugima, kad postimo, ono što radimo u religiji, to se zove pravednost. Ok? Isus tu je upozorio. Pazite konstantno. Pazite. Da svoju pravednost, ono što ti radiš u religiji za Boga, u ime Boga, pazite da svoju pravednost podcrtajte, ne činite i podcrtajte pred ljudima. Oh, pažno, molim vas, gle. Čekaj. Što ja radim sada? Ja činim svoju pravednost u religiji za Boga pred vama. Ali Isus je rekao, ne činite pred ljudima. Čak peto poglavlje, što smo već vidjeli prije, gledaj što Isus je rekao svojim učenicima, 16. stih. Tako neka svjetli vaša svjetlost pred ljudima da vide vaša dobra djela i slave vašega Oca na nebesima. Čekaj! Tu Isus kaže, neka ljudi vide svoju pravednost. 6. poglavlje, 1. stih, Isus je rekao, pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima. Krešo, konačno smo našli
pogrešno u Bibliji. Bravo, nismo! Pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima što ste pocrtili nakon toga. Da vas oni vide. Hello. Da li ste ikad razmišljali, joj, zašto Andrija uvijek provodi puno vremena ponoviti kontekst i onda Andrej uvijek govori ta riječ je na grčkom, baš mi briga, Andrej, jedva govoriš hrvatski, baš mi briga o grčke. Trebamo razumjeti da možemo razumjeti kontekst. Da vas oni vide, jedna riječ na grčkom. Thea, thenai. Praviti što? Dramo. Ova riječ, thea, thenai, na engleskom dolazi našu riječ theater. Kino? Theater crusher, kako se zove? Kazalište. Theater. Recite mi. Kazalište. Kad idete tamo, što? Ljudi tamo na stage-u, oni traže što? Praviti dramu kako bi vas gledali. Isus je rekao, Isus je upozorio, hello, pazite, trebate imati ispravan stav i razlozi kad se molite, kad služite, kad slavite, kad postite. Nemojte činiti vašu pravednost pred ljudima. Zašto? Tvoj cilj? Da vas oni vide kao ti si glumac u kazalištu. Mi se molimo i onda krešo izgleda. Gleda, tko me vidi. Oh, gleda kako sam pobožan, oni to vide. Pa čekaj, zašto vi kažete? Grozno je, ha? I zbog toga Isus je rekao, oni ko to čini, nemate plaće, blagoslovi kod svog Oca na nebesima. Bog nikad neće blagosloviti, završite rečenicu, licemjernost. Gle, u kazališti, ja kažem u kazališti, okej je praviti dramu. Okej. To je pojnta kazalište, jel? Vi platite, ok, ići tamo, vi očekivate dramu. Gdje ljudi glume. Vi to očekivate, ali u religiji. Kad se molimo, hello, u ime Boga,
Ali naš stav, naša motiva je, ko će me vidjeti? Praviti dramu u religiji? To se zove licemjerje. Interesantno. Ta riječ na grčkom je hypokritis. Maskirani glumac. U grčkoj kulturi prije hypokritis je bio glumac. Gdje? U religiji? Ne. U kazalištu. I ljudi su došli i on je imao masku ili maske. So, on je bio tamo ispred ljudima i stavio je masku. Glumac. I onda je otišao van i uzeo drugu masku, došao je, razumite li, on je glumio. To je okej. U kazalište. Ali biti hypokrites u religiji i tvoj stav, moj stav je kad se molimo Bogu, to je kao Fethenai, kazališta. Gdje stavimo masku pred ljudima kao što fokusiramo se na Boga, ali u realnosti mi imamo masku. Izvan izgledamo pobožni, ali naše motive su đavolske. Pazite prvi stih da svoju pravednost ne činite pred ljudima. Da vas oni vide kao ti se igraš u religiji, kao sve što ti radiš je u kazalište. Zbog toga što? Možda? O, ljudi ćete vidjeti, wow! Ali Bog koji sve vidi, vi nećete dobiti plaću od Boga. Blagoslov, mir, milost, nema šanse. Zašto? Mi smo maskirani glumci. Mi ćemo vidjeti sljedeći put. Gle što Isus je rekao drugi stih. Kad dakle daješ milostinu, ne trubi pred sobom kao što čine, ha? Licemjeri, hypokritis, maskirani glumci, u religiji, u sinagogima i na ulicima, da ih ljudi slave. Praviti dramu. Isto tako, peti stih, kad se molite, ne budite kao
Hipokritis, maskirani glumci. Oni se najradije mole u sinagogima i na uličnim uglovima. Zašto? Njihov stav, njihove motive da upadnu ljudima u oči. Oh. 16. stih, kad postite, ne budite mrka lice kao licemjeri, hipokritis, koji promijene izgleda ih ljudi vide kako poste. Hello! Biti u religiji, to je velika čast. Slaviti Boga, molite se zajedno Bogu, čuti Božju riječ zajedno. Joj, s jedne strane, to je velika čast. S druge strane, pazite. Na svoju pravednost. Ne činite pred ljudima da vas oni vide. Nismo glumci. Nismo maskirani glumci. Tu smo sada samo za Boga. Samo zbog Boga. I ne smijemo imati naše religijske maske. Kao ta mala iza vas, ona vas vidi kao wow. Kako su pobožni. I vi vidi kako one nas vidi. Super. Možda ćete dobiti aplauz od nje, ali ne od Boga. I gledaj što Isus je rekao o farizejcima i pismo znancima. 23. poglavlje. Prvi stih, tada upravi Isus narodu i učenicima ovaj govor. Knjižnici i farizeji sjede na Mojsijevoj učiteljskoj stolici. Činite i držite sve što vam kažu, ali se ne ravnajte po njihovim djelima. Jer oni govore, a ne čini. Hello, što to znači? Hipokrites. Za njih religija je bila kazališta. Činite i držite sve što vam kaže, ali se ne ravnajte po njihovim djelima. Jer oni govore, a ne čine. I zbog toga, 13. stih, što Isus je rekao farizejcima i pismoznacima, teško vama pismoznaci farizeji licemjeri. 15. stih, teško vama pismo znati, farizeji, licemjeri. 23. stih, teško vama pismo znati, farizeji, licemjeri. 27. stih, teško vama pismo znati, farizeji, licemjeri. 29. stih, teško vama pismo znaci i farizeji,
licemjeri? Što je Isus mislio o, hello, o tome u religiji? Teško vam je. Ferezeji, pismoznaci, sve što oni su učinili u ime Boga, nije bio za Boga. Je bio dobiti slavu od ljudi. I zbog toga, 6. poglavlje, Isus je počeo ovo dio gdje on je upozorio ljude. Prvi stih, pazite. Jedan put ili konstantno? Pazite da svoju pravednost, ono što ti radiš za Boga, u ime Boga, molitva, slavljenje i tako dalje. Pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima, gdje tvoj jedini cilj je glumiti, dobiti slavu od ljudi. Pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima, da vas oni vide. Ono što mi radimo, to nije u kazalištu. Nismo glumci. Nismo maskirani glumci. Sve što činimo u ime Boga, bravo, je za Božju slavu. Želimo samo ugoditi Bogu. Iz zahvalnog srca, za ono što Bog je učinio za nas. Ali trebamo biti pažljivi. Zbog toga što još smo grešnici, još imamo grešnu prirodu. I lako nam je izgubiti fokus. Ja? Lako nam je izgledati kao Ferezeji, pismoznaci. U religiji. Opet vam kažem. Maskirani glumci? Okej, u kazalište. Ali u religiji? Tražiti slavu od ljudi? U ime Boga? Hypocritis. Petog poglavlje. Sad da razumijete kontekst, možemo provjeriti 16. stih. Kad Isus je rekao svojim učenicima, tako neka svjetli vaša svjetlost pred komu? Pred ljudima, da vide vaša dobra djela. Završite rečenice. Cilj je da Bog je proslavljen. 6. poglavlje, 1. stih. Isus je upozorio te ljude. Pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima, da vas oni vide. Zašto? Cilj je da čovjek je proslavljen. I zbog toga, A.B. Bruce, teolog, Scottish teolog, je rekao, trebamo se prikazivati kad smo u iskušenju skrivati se. Što to znači? Opet, 5. poglavlje, 16. stih,
kad Isus je rekao, tako neka, to je zapovjed. Svjetli vaša svjetlost pred ljudima da vide vaše dobra djela i slave vašega Oca na nebesima. Isus je govorio svojim učenicima da ne smijemo biti, slušajte, kukavci. Sjećate li se, malo prije, 10. i 11. stih i 12. stih, Isus je rekao, blaženi koji trpe, što? Progonstvo zbog pravde. Njihovo je kraljevstvo nebesko. Blaženi ste kad vas ljudi zbog mene grde i progone i o vama lažno govore sve zlo. Radujte se i veselite se jer je velika vaša plaća na nebesima jer su isto tako progonili i proroke prije vas. Isus njima je rekao, vi ćete doživati progonstvo. U ime Boga. Ali bez obzira, 13. stih, vi ste sol zemlji. Četrnaesti stih, vi ste svjetlo svijetu. Šestnaesti stih, ne smijemo biti kukavci. Hello, gle, trebamo se prikazivati kad smo u iskušenju skrivati se. Tako neka svjetli vaša svjetlost bez obzira da ćemo doživjeti progonstvo. Ne smijemo biti kukavci. Tako neka svjetli vaša svjetlost pred ljudima da vide vaša dobra djela i rezultat? Bog je proslavljen. Ne smijemo biti kukavci, ali 6. poglavlje, 1. stih, kad naš stav je da mi ćemo biti proslavljeni, pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima da vas on vide. Cilj je ne da Bog je proslavljen, ne da Bog je ugodimo Boga, nego tražimo našu slavu. Tada trebamo se skrivati kad smo u iskušenju prikazivati se. Pazite da svoju pravednost ne činite pred ljudima da vas oni vide. Inače nemate plaće kod svog Oca na nebesima. Da li vi razumite kontekst? Krešo, ja sam bio jasan. Peto poglavi, Isus je zapovjeda. Neka ljudi vide. Zašto? Nemojte biti kukavci. Zbog toga što Bog treba biti proslavljen. Ali 6. poglavlje, pazite, kad počnete vašu pravednost, pazite da ne izgubite fokus. I onda vi želite biti proslavljen. No. Što je Isus rekao o tome? Teško vam je. Oh. Želite biti blagoslovljeni? Neka. Vaša pravednost. Neka ljudi to vide. Ali ne. Da tvoj stav, tvoje motive je da ti si proslavljen, nego da Bog je proslavljen. Hello, kad to je tvoj cilj, hello, bićete progonjeni. Ali bez obzira
Trebamo se prikazivati kad smo u iskušenju skrivati se. Ali s druge strane, imamo grešnu prirodu. I možemo izgubiti fokus. Imati neispravan stav. Pazite. Trebamo se skrivati kad smo u iskušenju prikazivati se. Drugim rečima, ono što mi radimo sada, Bog je naš fokus, ja? I to je dobro. Ali, ako ja sada otvorim taj prozor, propovjedim Balkancima. Je, yeah, rano jutro. Sve činim za Boga. Maskiran glumac. I sljedeći put ćemo vidjeti primjeri religijskog licemjera. Razumite li zašto Isus ih je upozorio? Dok završimo 19. psalm, gdje smo počeli našu službu. Osmi stih i dalje. Čuli smo Božju riječ, je? Čitamo, Gospodin je zakon savršen. On obnavlja dušu. Gospodnje je svjedočanstvo pouzdano. Bezazlene čini mudracima. Gospodne su zapovjedi prave. Vesele srce. Gospodnje su naredbe čiste. Prosvjetljuju oči. Strah Gospodnje je svet. Ostaje zauvijek. Gospodnje su odluke istinite. Sve su pravedne. Drago cijenije su od zlata. Od mnogoga čistog zlata. Slađe su od mede koji teče iz sača. One također prosvjetljuju tvoga slugu. Tko i obdržava, dobit će veliku plaću. Ali tko je kadar spoznati svoje pogreške? Očisti me od onih sakrivenih i od oholosti sačuvaj svoga slugu i ne daj da ona navlada nada mnom. Tada ću biti čist i slobodan od teške krivnje. O, kad bi ti se svidjele riječi mojih usta i misli moga srca, Gospode, utočiste moj, otkupitelju moj. Nevjernici, svaki dan u religiji, oni čine što licemjerje. Ali kao vjernici, ako smo iskreni, lako nam je
tražiti slave, slavu od ljudi. Prva stvar, da li ste sigurni da ste spašeni? Ako činite vašu pravednost, zaslužite spasenje vlastitim trudom, to je licemjernost. I završite te upaga. Zbog toga što Krist i samo Krist je taj jedini spasitelj. On je učinio svu pravednost za nas, on je platio za naše nepravednost. Da li ste stvarno se oslonili na njega? Da li ste stvarno tražili oproštenje greha od Isusa? Ako niste, sve što činite u religiji, to je licemjernost po Bogu. Danas je taj dan, tražite oproštenje greha. Danas je taj dan, tražite Isusovu milost, spasenje. Ali mi koji smo spašeni, od oholosti sačuvaj svoga slugu. I ne daj da ona nadvlada na mnom. Tada ću biti čist i slobodan od teške krivnje. O, kad bi ti se svidjele riječi moji, usta i misli moga srca. Gospode, uto čiste moje, odkupitelju moj. Ispravan stav i razloci u religiji, sada je vrijeme, govorite sa Isusom.